Vi ste, evo, načelno, će danas sastanak sa predsjednicima mikrokreditnih organizacija. Kako ste zadovoljni? Oni su isto izrazili spremnost da pomognu vama u vašim nakanama da stabilizirate budžet općine. Jedan u nizu naših sastanaka, danas nared je došle mikrokreditne organizacije, bilo ih je 5 ovdje predstavnika. Razgovaralo o međusobnoj suradnji, znamo da puno naših građana koristi njihove usluge, odnosno njihove kredite. Ja mislim da je ovo po prvi puta da su i pozvane u općinu i razgovaralo o mogućnosti kako pomoći poljoprivrednim proizvođačima, kako pomoći malim sitnim obrtnicima, ljudima koji žele da se bave turizmom. Ono što je na neki način bio njihov prijedlog jeste može li općina regresirati kamatu ne samo za poljoprivrednike nego i za druge. Ovaj to ćemo vidjeti, to ćemo razmotriti, daćemo im spiskove naših poljoprivrednih proizvođača, daćemo spiskove obrtnika, ono što općina ima, da oni mogu ostvariti jednu konkretnu komunikaciju. Ono što smo razgovarali sa bankama i osiguravajućim društvima jeste na koji način oni mogu pomoći općini Bihać, odnosno mogu pomoći sportu općine Bihać, kulturnim sadržajima općine Bihać i dogovorili smo da im pošljemo jedno pismo namjere sa konkretnim ugovorom i svi su rekli da će se odazvati u kapacitetu kojem oni to mogu.